znate i sami da Hrvatska ima izazov kreiranja učinkovitog sustava gospodarenja otpadom i od razdoblja od kad sam preuzeo ministarstvo tada zaštite okoliša i energetike, bavimo se time kontinuirano kroz razne vidove izgradnje infrastrukture s jedne strane, s druge strane informiranje, odnosno educiranje naših građanki i građana. U konačnici realizaciju centara za gospodarenje otpadom na teritoriju Republike Hrvatske. Prvi mjesec donio je otvorenje centra na području Šibensko-kninske županije, kao što znate. Upoznao sam se ovdje sa trenutnom dinamikom realizacije centra Lećevica. Ono što veseli jeste činjenica da su aktivnosti na prilagodbi dokumentacije novom programskom razdoblju u tijeku. Obavišten sam isto tako da ćemo u narednom razdoblju pristupiti daljnjim komunikaciji, prije svega između Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja i ljudi koji su zaduženi za realizaciju ovog projekta. Ja vjerujem da će ta dinamika u narednom razdoblju i u konkretnim radovima sljedeće godine na terenu biti dodatno ubrzana. Ono što ćemo svakako otvoriti kao opciju svim jedinicama lokalne samouprave u Hrvatskoj, odnosno županijama, jeste dodatna nabavka infrastrukture, a sve u cilju poboljšanja sustava gospodarenja otpadom širom Republike Hrvatske. Gospodin župan je tu sa svoje strane pokrenuo zapravo inicijativu da budemo koordinirani, da zapravo županije na neki način budu koordinatori aktivnosti na području jedinica lokalne samouprave pod njihovim teritorijalnim ustrojem. Mislim da to nije loša ideja i vidjet ćemo kako na koji način. Evo, hvala vam lijepo.